Ovaj tutorial prikazuje kako modelirati pilot na temelju statičkog penetracijskog pokusa, to jest CPT-a. Provest ćemo analizu prema Eurokodu EN 1997-2. Najprije moramo provjeriti je li sve u skladu s Eurokodovim standardima, koji se mogu postaviti u izborniku za postavke. Nakon toga ćemo učitati CPT-ove, što je naš primarni parametar unosa. Pokusi se mogu uvesti u različitim formatima, bilo u tekstualnom formatu ili nekim drugim definiranim CPT formatima, GINT, CPT ili GF. U našem primjeru koristit ćemo nizozemski GF format. Označit ćemo CPT-ove koje želimo uvesti. Proračun se može temeljiti na jednom ili više CPT-ova. Na zaslonu možemo vidjeti distribuciju otpornosti konusa, lokalnog trenja i ponog pritiska. Mogu se prikazati podaci oba uvezena pokusa. Sljedeće unosimo tablicu podzemnih voda koja treba odgovarati uvezenom pornom pritisku. Nakon toga ćemo preći na klasifikaciju tla. Program omogućuje automatsku klasifikaciju tla i slojeva prema Robertsonovoj teoriji. Postoje dvije moguće procedure, jedna iz 1986. te prerađena verzija iz 2010. U slučaju kad imamo vrlo tanke slojeve tla, prikladno je odabrati minimalnu vrijednost debljine slojeva tla. Ukoliko izaberemo debljine sloja 0,5 metara, dobit ćemo jednostavan i uredan geološki profil. Ovaj profil možemo ubaciti u program kako ne bismo morali naknadno dodavati i upisivati parametre tla. U izborniku Construction odabrat ćemo pojedinačni pilot kao vrstu konstrukcije i dodat ćemo odgovarajuće opterećenja. U izborniku Geometry selektirat ćemo kružni pilot i odabrati bušeni pilot s čeličnim zacevljenjem. Postavit ćemo dubinu pilota u tlu na 15 metara, promjer na 1,10 metara. Sad možemo pokrenuti proračun. Ovdje možemo vidjeti ukupnu otpornost i nosivost pilota, što u našem slučaju značajno prelazi dano opterećenje. Zbog toga pilot može biti dorađen iz ekonomskog stajališta, te ga na primjer možemo skratiti ili mu smanjiti promjer. U izborniku Settlement možemo vidjeti krivulju opterećenje slijeganje, koja se temelji na danom opterećenju i proračunatom slijeganju pilota za dano servisno opterećenje. Modeliranje pilota je u ovom trenutku završeno. Više informacija možete pronaći u drugim video tutorialima, online pomoći, inženjerskim priručnicima i priručnicima za provjere.